Vi ste uspješan čovjek, poslovan, dobro danas više manje, vozite auto od 300.000 kuna. Šta će vam politika? Pa ja se to svako jutro pitam, ali opet kad se probudi nešto moram raditi. Tako se isto bi se mogli pitati zašto sam ušao u Podravku, recimo. Kad ja vidim sve propada, svi se razbježali, pola uprave, pola nadzornog odbora u pritvoru i sad veliš, gledamo to bespomoćno. Pa velimo, idemo se nečega konkretno prihvatiti da nešto radimo. Ja imam osiguranu egzistenciju, radio, ne radio. To zahvaljujući sreći ili spletu okolnosti, ali kad se ujutro probudim, imam osjećaj da nešto moram raditi. Tako se toga i prihvaćam. Tako isto politike. Budući da sam ja i prije 25 godina pazio što se događa u onoj državi, pa u Hrvatskoj, pa sam pratio nastanak čitave Hrvatske države, sudjelovao sa svim vladama, surađivao na različite načine, ušao u Račanovu vladu, tako da mislim da je moja neka etička odgovornost, to što sam vidio, što znam, što sam pročitao iz knjiga i baveći se s Hrvatskom, uvijek vidim mogućnosti puno daleko veće nego što Hrvatska sad ostvari. I to mi je žao. Da puno zemlje koje imaju puno manje mogućnosti, puno su manje sposobne, ali puno imaju bolju organizaciju i politiku, da su uspješniji od Hrvatske. I to mene pogodi.